kršćani danas slave svoj najveći i najstariji blagdan, Uskrs, dan uskrsnuća Isusa Krista kao najočitije svjedočanstvo Kristova božanstva. Blagdan su proslavili vjernici diljem Hrvatske svečanim liturgijama u crkvama koje su se u korizmenih 40 dana pripremale za svetkovanje vazmenog otajstva. Na poseban su se način vjernici uveli u blagdan Uskrsa kroz sveto vazmeno trodnevlje tijekom kojega se prenosila poruka da nas Kristovo svjetlo prati tijekom cijelog života i daje snagu vjernicima da budu njegovi svjedoci. Ono što nas zapravo očovječuje do kraja i vraća nam naše dostojanstvo, dobivamo po Isusu Kristu koji je radi nas ljudi i radi našeg spasenja sišao s nebesa, postao čovjekom jednim od nas i što je jako neobično, a na što smo posebno ponosni, dao je svoj život za nas. Bog svog sina nije poštedio da bi nas za svoje sinove i kćeri potpuno osvojio. To je postigao Isusovom smrću na križu. I zato smo na tu smrt ponosni, pogotovo što ta smrt nije kraj, nego početak novosti, njegove i naše, naše s njime i njegove s nama. Kristovo uskrsnuće ukazuje da će oni koji vjeruju, jednom baš kao i Krist, uskrsnuti. Istinsko vjerovanje je prožeto promjenom pogleda i shvaćanja, ono se treba očitovati o poboljšanju kvalitete života, ponajviše duhovnog. Krist je nakon uskrsnuća prvo pošao u podzemlje. Uzeo je Adama za ruku i rekao, ustanimo, ustani, iziđimo odavde. Ti nisi rođen za smrt, ti si rođen za život. Evo tu poruku života. Krist nas hoće uzeti za ruku i svakome od nas reći, ti nisi rođen za smrt, nisi rođen za grob, rođen si za život, s Kristom uskrsnulim ti ćeš uskrsnuti. Evo, tu poruku želimo i danas prenijeti svima, posebno zajedništvom i misnim slavljem na koje se diljem svijeta, posebno u našem brodskom kraju, okuplja veliko mnoštvo ljudi. Uskrs poziva na radost i poručuje da Krist pobjeđuje smrt i unosi u svijet pouzdanje, vjeru i nadu. Kršćani danas uistinu slave i svima žele samo najljepše. Pa neka im je lijepo samo za Uskrs. Neka se sretni i to je to. To smo svi kršćani, svi vjerujemo u Boga i da se pobjeđuje smrt na ovaj dan. Poseban dan je to najveći kršćanski blagdan, središte naše vjere, središnji blagdan naše vjere. Daje nam snagu za dalje i pomoć i snagu u životu. Svako dobro svim građanima ovog Broda. Želim mu sretan Uskrs. Sretan Uskrs i od svih sa Slavonsko-brodske televizije.